just fine. We all want to wait. Darko, metnite nazad, nazad u bebek. I don't know.
Ima jedno par godina da je počeo pomoć. Nije mogla. Pa i sad, sad. Kao šodnje ove, odvješta.
Neće. A utješka? Utješka finale. Finale je utješka, ali nije utješka. Nisu one utješka. Jel jesu? Utješka. Thank you.
Go, go, go.
Thank you.
aici. Sigur. Uđe ti u pičku, mato, šta pimpaš? Pičku ima. Dobar. Ne ulazi. Kužiš? Pa dobro, ni ne dođe.